Danas smo imali još jedan krug razgovora između Hrvatske demokratske zajednice i Domovinskog pokreta. Dogovorili smo partnerstvo u kontekstu kreiranja nove parlamentarne većine i skupljanja potpisa meni kao mandataru treći put za treći mandat na čelu Hrvatske vlade. Postigli smo dogovor o strukturi buduće vlade, dogovorili smo da tri resora pripadnu Domovinskom pokretu. Novo ministarstvo koje će se osnovati na temelju današnjeg središnjeg državnog ureda za demografiju bit će Ministarstvo demografije. Znate da smo već niz godina rekli da je demografija ključno pitanje i demografska revitalizacija opstanka hrvatskog naroda, naše budućnosti, konkurentnosti i rada, ali i opstanka cijele nacije, i zato smo jedni od prvih na razini Europske unije koji uvode ministarstvo upravo za demografiju. Mi smo, kao što vam je poznato, kao vlada predložili Hrvatskom saboru usvajanje strategije demografske revitalizacije, tako da su temeljni akti, dokumenti postavljeni i to je prvi resor. Drugi resor je Ministarstvo poljoprivrede. S obzirom da je Domovinski pokret mahom baziran, nije jedino, ali mahom je baziran u Slavoniji, to je ministarstvo za koje su pokazali poseban interes i postigli smo dogovor da oni predlože kandidata ili kandidatkinju koja bi vodila ministarstvo ili vodio Ministarstvo poljoprivrede. I treći je da se trenutno jako veliko ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja podijeli na pola i da pola tog ministarstva, budućeg novog ministarstva gospodarstva, također preuzme kandidat ili kandidatkinja Domovinskog pokreta. Nismo govorili o imenima. Ono što smo načelno dogovorili da onaj član vlade koji bude za demografiju bude i potpredsjednik vlade za međuresornu koordinaciju tih pitanja, jer to nije posao jednoga resora, nego je to, ja bih rekao, sklop različitih aktivnosti koje podrazumijevaju doprinos brojnih resora i to mislimo da je dobro. To podrazumijeva da će ova naša vlada imati više ministarstva nego sada. Sada nas je 16 plus gospođa Šimprega koja je potpredsjednica vlade i ja 18. Dakle, vlada će imati nešto više članova nego prije, ali dopustit ćete nam sada da uzmemo odgovarajuće vrijeme kako bi precizno pripremili novu zakonsku podlogu za definiranje nadležnosti resora. Ono što sada slijedi nakon ovog političkog dogovora, mi smo među vremenu o sadržaju ovih razgovora obavijestili i naše partnere koji su izabrani na listi HDZ-a, dakle i kolege iz HNS-a, HSLS-a, HDS-a, HSU-a i gospođu Petir. Obavijestili smo i druge naše partnere, predstavnike nacionalnih manjina, tako da ćemo sada, danas i sutra, krenuti u prikupljanje potpisa kako bi mogli preuzeti mandat za sastavljanje nove vlade. Evo, to je sve.